Kad je Isus bio kršten na Jordanu, na njega se izlila milost Duha Svetoga. Citirajući proroka Izaiju, Isus je odlučno izrekao: Duh Gospod je na meni. U naredne 3 godine Isus je uistinu pokazao da je Duh Gospodnji na njemu. Najavljivao je i donosio kraljestvo Božije. Tijekom svoje javne službe okupljao je one koji će imati udjela u tom poslanju. Poslije Isusove smrti i uskrsnuća, kad je došlo vrijeme da bude uznesen na nebo, rekao je svojim sljedbenicima da čekaju na obećanje Oca, tako da zadobiju i silu i zajedništvo Duha, kako bi nastavili navještati i uprisutnjivati kraljestvo Božije. Na duhovsku nedjelju to se obećanje ispunilo. Svi su bili zajedno na istome mjestu, i eto iznenada šuma s neba, kao kad se digne silan vjetar, ispuni su kuću u kojoj su bili i pokaže im se kao neki ognjeni jezici, te siđe po jedan na svakoga od njih. Svi se napuniše Duha Svetoga i počeše govoriti drugim jezicima, kako im već Duh davaše zboriti. Dolaskom Duha Svetoga životi pojedinaca su se promijenili, sama zajednica se preobrazila. Rodila se crkva. Na otvaranju 2. Vatikanskog sabora, Papa Ivan 23. poveo je crkvu u molitvu tražeći svježi izljev Duha Svetoga. Obnovi svoja čudesa u našim vremenima, poput nove pedesetnice, daruj svojoj crkvi da jedinstvena u duhu i nepokolebljiva u molitvi s Marijom, Isusovom majkom i nasljedujući vodstvo blagoslovljenog Petra, promiče kraljestvo našeg božanskog spasitelja, kraljestvo istine i pravde, kraljestvo ljubavi i mira.